9 zaraženih koronavirusom u Dubrovačkoj općoj bolnici sredinom prošlog tjedna u javnom je prostoru pokrenulo pitanje kojeg su se svi pribojavali. Vraća li se koronavirus na velika vrata? Novi tjedan, nove informacije, no mjesta panici, poručuje zamjenik ravnatelja općoj bolnice Dubrovnik Mario Vokaun, ipak nema. Dakle, prošli tjedan je krenuo jedan val, ne samo kod nas, nego i cijeloj Hrvatskoj, pa i okolnim zemljama. Ono što možemo reći je zapravo da je blaži oblik za sada definitivno. Svak pozna nekoga svoga koji je zaražen ili u Zagrebu ili u Dubrovniku. U nas trenutno leži 9 pacijenata na odjelu i jedan na respiratoru intenzivnoj njezi. Pacijenti koji leže na zaraznom odjelu većinom su, pojašnjava Vokaun, bolesnici starije životne dobi koji još od ranije imaju svoje komorbiditete s kojima se godinama nose. Imaju oslabljen imunitet i nisu tako lošem stanju, nezahvalno je prognozirati. Neki su na podbori manjom količinom kisika, neki nisu, a ova pacijent na respiratoru uvijek nezahvalno intenzivnoj njezi. A imuni na situaciju nisu ostali ni pojedini zaposlenici Dubrovačke opće bolnice. Imaju 2-3 sporadična slučaja, 2-3 kolegice liječnice, 1-2 medicinske sestre, ali ostalo je na tome. To je situacija od prošlog tjedna. Odjel za infektologiju i dermatovenerologiju, odjel za pulmologiju i imunologiju, odjel za gastroenterologiju i odjel za opću internu medicinu u tjednu za nama su zatvoreni za posjete zbog aktualne situacije, a sve kako bi se spriječio prodor zaraze među osobljem. Cijela bolnica je zatvorena, posjeta nema i do daljnjega je tako. Nema nekog pogoršavanja, ali još uvijek su na snazi te mjere jer moramo spriječiti da se ne zarazi osoblje i da se postojeći bolesnice zaraze u što manjem broju. Koronavirus se, u onom pogubnom obliku kojem je cijeli svijet svjedočio, smatra Vokaun, više ne bi trebao vratiti. Dodaje kako može ponovno biti masovan, ali isključivo kao blaga sezonska bolest, odnosno blaža prehlada s obzirom da nakon preboljenja ili pak cijepljenja svi u sebi nosimo dozu imuniteta.